Na istočnim obroncima Samoborskog gorja na ulazu u romantičnu dolinu potoka Gradne, samo 20 km udaljen od Zagreba, smjestio se Samobor. Srednjovjekovni gradić barokne arhitekture, okružen širokim planinskim vijencem. Grad Samobor je prostor između rijeke Save i najviših vrhova Samoborskog gorja. Samobor i njegova okolica najstarije je i najprivlačnije izletište Zagrepčana, planinara, izletnika i turista iz Hrvatske i inozemstva. Položaj u prostoru namijenio je Samoboru bogatu povijest. Nalazimo tragove prvog čovjeka na zemlji, zatim one iz Rimskog carstva, naseljavanje Slavena i novi izbivanja. Grad je to u koji su se zaljubljivali pjesnici i slikari, kipari i skladatelji. Pisali su o Samoboru, stvarali su u Samoboru. Dolazili su, odlazili, ponovno se vraćali, jer ga nitko do sada nije uspio u cijelosti otkriti. Bogata samoborska povijest zaokupila je kroničare, sakupljače i povjesničare da to kulturno-povijesno blago spreme, obrade i sačuvaju za buduće naraštaje. Danas, nakon gotovo 100-godišnje tradicije postojanja muzeja i kolekcionarstva, Samobor se može podičiti ustanovama kao što su Samoborski muzej, koji je sljedbenik onog iz 1912. godine, Galerija Prica, Fotogalerija Lang, Muzej Marton, Otvorena galerija i Atelje Dujmović. Te su institucije osnovica Samoborske muzejsko-galerijske staze. Više od stoljeća brige i ulaganja u turističke, rekreativne i ugostiteljske sadržaje stvorili su od Samobora turističku metu kontinentalne Hrvatske. Svakog tjedna, a posebice vikendom, Samobor posjeti više tisuća posjetitelja. Žumberak i Samoborsko gorje svojom očuvanom prirodom, bogatstvom šuma, livada i pašnjaka, gorskih vrhova i zaravni izvora i potoka, špilja te arheoloških i sakralnih lokaliteta već desetljećima privlače brojne planinare i izletnike koji traže svoju oazu mira i ljepote. Jedan od najljepših gradskih trgova u ovom dijelu Europe koji svakom prolazniku zagolica maštu u neka davna vremena. Prekrasna šetališta u samom gradu koja su brižno uređena da svi uživaju u ovom prekrasnom gradu punom cvijeća u svim bojama i prekrasnim drvoredima. Gurmanski specijaliteti poznatih samoborskih restorana najjači su mamac za posjetitelje. Najpoznatija kremšnita na svijetu, samoborski kotlet, muštarda, samoborski kušlec, poljubac kojeg ćete pamtiti zauvijek, razne salame od kojih je najpoznatija samoborska salama ili bermet kapljica koja je okusom uistinu posebna. No i drugi sadržaj, kulturno-povijesna baština, tradicionalne manifestacije, sportski objekti, pružit će vam ugodan boravak u Samoboru.